Realizacija projekta modernizacije i proširenja ulične rasvjete ovih dana nastavljena je u gradu Lukavcu, tačnije u Titovoj ulici, gdje su u toku radovi na demontaži dotrajalih stubova kako bi se pristupilo montaži najmodernije LED rasvjete. Nalazimo se u Titovoj ulici gdje smo počeli sa demontažom dotrajalih stubova i rasvjete u ovom dijelu grada. Pristupili smo izljevanju temelja i postavljanju novih podsinčanih stubova sa najmodernijom LED rasvjetom. Pored pomenutih radova u Titovoj ulici, nedavno su okončani radovi na postavljanju LED rasvjete na još dvije lokacije u gradu. Uradili smo ovdje LED rasvjetu od Dahina do Boksmarka, pustili smo u funkciju jer smo čekali priključak elektrodistribucije. Uradili smo ulaz u Lukavac ovdje kod Belamioniksa, isto LED rasvjetu, ali stubove ćemo naknadno promijeniti i nastavit ćemo tim tempom da modernizujemo Lukavac grad sa LED rasvjetom. Kako su istakli iz resorne općinske službe, projektom su obuhvaćene sve ulice u gradu, te će radovi biti nastavljeni u narednom periodu. Trenutno izvođač radova javno preduzeće Rad Lukavac, koji iste obavlja u sklopu redovnih aktivnosti održavanja javne ulične rasvjete.